Evo kako smo je najavili, u susret dječjem festivalu 24. na Prokurativama ugostili smo četvero debitanata ove godine. Puno ćemo pjevati, malo ćemo čakulati. Idemo odmah s pjesmom Lorena Krsulović. Naša mlada pjevačica Lorena Krsulović, izvoli sjedi. Lorena, što je rekla mama kad je čula ovu pjesmu? Rekla da je lipa. I da je se puno sviđa. Da. S nama je Dominika Čolaković, isto tako debitantica na Malom Splitu, kao i naša Nika Tomasović. Matej Perić je već jedan mladi glazbenik koji ima iskustva, ali na Malom Splitu, u ovom tinejdžerskom dijelu, si po prvi put. Je li tako? Evo da ne gubimo dragocjeno nam vrijeme na čakulu, mi ćemo pjevati. Dominika, evo izvoli, mikrofon je tvoj. Hvala. Dakle, slušamo Dominiku Čolaković, skladba sa ovogodišnjeg 24. Malog Splita.
svi prijatelji i zabava. To je za me avantura, želim biti prava cura, džir po rivi priko grada, vratit ću se prije mraka. Obišla sam je bila naša Dominika, hvala lijepa. Dome draga, jel to stvarno tako bude kući pa da oni čekaju kad ćeš se ti vratiti iz grada i to? Ne baš, ali... Aha, ali još malo pa će biti tako. A? Dobro, evo naša Nika Tomasović također ove godine pjeva na Malom Splitu po prvi put. To se kaže debitantica, jel? Evo Nika, izvoli, čut ćemo i tvoju pjesmu, dakle, premijerno, evo danas nekoliko skladbi debitanata s ovogodišnjeg Malog Splita.
Hvala Nika, hvala Nika. Eto, to je bila jedna ljubavna pjesma za mali Split. Ja se nadam ako bude sivih oblaka u ponedjeljak da ćeš i ti potjerat. Oće, sigurno. Evo i za posljednje minute naše čakule, Matej Perić koji se natječe u ovom tinejdžerskom dijelu. Biće puno obožavateljica na prokurativama. To su već najavile, ne znam, ti znaš? Ja se nadam. Evo da čujemo i tvoju skladbu premijerno. Snove sve naše godine. Sada u gitaru tražim tebe posvuda. Duh kao vječno svaki novi mi je dan. Kako reći srcu da sam bez tebe. Pjesma ko je posjećanje. Poljupci na klupi uspomene spavaju. Sjete me na tebe jer više nisi tu. Kako reći srcu da sam bez tebe. Hvala lijepa, hvala vam što ste nam danas došli u Čaku na Jadranu, puno uspjeha na malom Splitu, a pod broj 1 se dobro zabavite i lijepo družite, nađite nove prijatelje. A sve vas male i velike pozivamo 7. srpnja na prokurative na 24. Međunarodni dječji festival Mali Split.